Nije to samo na ovome dijelu Žumberka masovna sječa bukovine, osim što ostavlja opustošeno i golo gorje, devastira prostor, a izvlačenjem trupaca uništavaju se ceste. Uglavnom, u Županima, Markušićima, Velikom Vrhu i Željeznom komunalna infrastruktura zadovoljava. Voda je dovedena do svih zaselaka, struja i telefoni već su odavna dio tamošnjeg standarda. Željeli bi da se asfaltira i preostali dio stare ceste iz smjera Kostanjevca do Velikog Vrha, odakle asfalt vodi na drugu stranu prema Željeznom. Mi smo sada išli od Kostanjevca do Velikog Vrha, išli smo preko Župane, Markušiće, Velike Vrh tu i do Željeznoga smo došli tamo. Znači, to je jedan spoj, stara cesta, nekada austro-ugarska stara cesta koja je bila ovdje postavljena i ispod sela Velikoga Vrha. Tu doli su bili rudnici koji su, gdje se kopao kameni ugalj tu. I sad, ova cesta je 98. godine, inače to je propalo tako kao kako se narod iseljavao i nestajao narod sa ovih područja, propadao je ova cesta i to je bio gotovo jedan neprohodni seoski put koji smo mi 98. godine u 10. mjesecu organizirali se ovdje, ovo što još je ljudi i mi još koji smo otišli u grad i tako za poslom, organizirali smo samo doprinos i skupili smo negdje oko 20.000 maraka novaca i gospodin Rožić je sa svojom ekipom dao, znači, šoder i radnu snagu, znači ovaj gospodin koji ima kamenolom tamo u Svetoj Jani, a gospodin Pasecki koji je bio onda župan Zagrebačke županije nam je osigurao asfaltni pokrov. Tako da je to bilo tu što se tiče te ceste koju smo napravili samo doprinosom i mogu vam reći da ta cesta, da je nije bilo, ne bi više niti ovdje imao ko doći, niti kojim putem. Vidite i sami kako smo dolazili dole. Jer ovi, općina Žumberak, to mi je čudno da se zove općina Žumberak po cijelom kraju. Ako je Žumberak, onda bi trebalo biti sjedište u selu Bernardići, ono je selo Žumberak. Inače, u cijeloj Hrvatskoj svaka općina ima naziv po mjestu u kojem je stacionirana, osim općine Žumberak koja je u Kostanjevcu, a nosi naziv Žumberak. To se išlo, opet to ima svoju povijest, ta općina kako je nastala ima svoju povijest, jer je pokušala se jedna prevara napraviti da je trebala biti, jednom prevarom je trebala biti općina Sošice, no međutim ovo je sjedište tu i centar nekako Y koji spaja Žumberak s jedne i s druge strane i tako da je ta općina dobila naziv Žumberak, kompromis svima onima koji su bili protiv općine u Kostanjevcu. Evo. Tako, a načelnici općine, mislim, to su domaći ljudi uglavnom tu bili. Neki su bili prije koji ne žive ovdje, ali su bili načelnici, sada su ljudi koji žive ovdje. No međutim su gotovo ljudi koji su uvijek sa strane od Sošica, Reštova, Žamarija i tako. I tako da je ova desna strana, kad gledate gore prema Geri, desna strana je gotovo uvijek zapostavljena. I tako da ovaj narod ima osjećaj da je namjerno zapostavljen što se tiče ovih izgradnje cesta i svih infrastruktura koje su uvijek se samo doprinosima. A da ne velim što je bilo još znači i drugi svjetski rat, kako je završio ova sela, tu su ostala pusta jer su mladi ljudi, muževi nestali poslije drugog svjetskog rata. Ko su i komunisti odveli i nestali? To je odvelo, uglavnom tu su baš iz ovog sela gdje se sad tu nalazimo je nestalo šestorica mladića koji su bili u školama u Zagrebu, u Bogosloviji i tako. To je evo gospodin tu koji je gospodin Janko Tomašović, on će to bolje reći, ja sam premlad da bi o tom govorio, jer ne mogu bi se doći, čak i njegov brat je isto nestao, tu i su ove susjedne kuće, dvojica ljudi
na broju 1-1 i tako ima ljudi koji su puno nestali i meni je žao što ti ljudi ni krivi ni dužni, a tamo u Željeznom isto tako 27 je nestalo i ubijeno za vrijeme rata, to su uglavnom civili bili. Ko ih je pobio? Pa jedni kažu civile u vrijeme rata da su došli Čerkezi, a poslije rata su normalno ljudi koji su se prijavili, nikad se više vratili nisu sa... Znači pobili su i komunisti? Da, neodvedeni su sigurno, jer nikad se vratili nisu oni na doma svojima. Jer, i prošli su neki križni put, neki su nestali na križnom putu, jer ima neki ljudi koji su preživjeli pa svjedoče, ali uglavnom se vratili doma nisu, nema ih. Tako da je ta sela su ostala bez tog mlađeg naraštaja, što je sad isto, evo, vidi se i posljedice toga svega skupa. Ovdje čujem i bio sam na Oštrcu, recimo govori čovjek da su mu ubili roditelje, odnosno majku, da nikad, makar on zna tko je to napravio, nikad nije otkriveno i tako dalje. Pa recite, šta se događalo nakon Drugog svjetskog rata ovdje? A čujte, nakon Drugog svjetskog rata, kao i po svemu, jel, bila je neimaština, bijeda u ratu, ljudi su otišli normalno, iz Velikog Vrha je otišlo, koliko se sjećam, oko 22, 11 je nestalo, nije se vratilo. Evo, mi smo zaselak sa 6 kuća, otišlo je 10, 4 su nestala i moj brat je među njima, nikad se nije vratio. Ko ih je likvidirao? Ha, čujte, to je nestalo na križnom putu, onom, tako zvano, ja sam bio dijete, tako sam čuo od starijih, jel da to je to bilo. Dobro, jeste vi što oko toga istraživali? Ne, nismo, čujte, mama je bila stara i što će? Nestao je u ratu i ne zna se nigda gdje je, mislim, ne samo moj brat, nego i ostali ljudi koji su bili iz Velikog Vrha, jel da. Je li kada kakav popis radio o tim ljudima? Koliko se sjećam, nije. Pa u Kalju su napravili popis, da, preko 200. Čuo sam i gledao sam na programu 4 rijeke, ali evo kod nas nisu. Dobro, i šta hoćete, šta poduzeti za to? Ha, čujte, to ako treba do poduzeti, treba do mladi. Ja sam na izmaku života, moje su godine velike i što ću sada ja? Pa dobro, jel bi teško bilo popisati imena? Pa ne, to mogu uvijek reći i dati. Ja točno se sjećam i poznajem svakog čovjeka. Poznavao sam zapravo, jel da? Mogu reći, a drugo što ja mogu. Dobro, a sad na Velikom Vrhu kakva je situacija? Pustoš kao i svukud po tim selima. Pustoš, ništa drugo. Mladi otišli, stari umiru, kuće napušćane i tako. Tako, mislim, to je žumberačka bolest. Ne samo žumberačka, nego po svi kraji naši, po seli. Poslije iseljavanja bilo trbuhom za kruhom po Americi i Kanadi i Australiji. Ovdje, iz ovih sela ima ljudi po vani. I tako da je to dosta ovako tužna slika. Jedno selo koje je bilo dosta onako, možemo reći, poljoprivredno bogato selo. Nije loša bila zemlja, teška bila za obrađivati, brdovito i sve, ali je kvalitetnija bila od ostalih sela gdje se moglo ovdje i stoke hraniti puno i tako i preživiti od te stoke. Sada, momentalno, da imate ne znam koliko, ne bi mogli živjeti, jer nema otkupa niti mlijeka, niti ima sajmova da bi se moglo prodati nešto. Tako da je to osuđeno na propast. Mislim, i ovo sada što radi šumarija isto ovdje, to ne služi na čast niti onom ko bavi se i ko nadzire ovaj park prirode. Ne znam, park prirode je na osnovu šume vjerojatno dobio naziv park prirode, jer ljudi su prolaznost, ali priroda ostaje tu. Oni ako nju ponište, to će erozija tla biti ovdje. A pogotovo ovo selo naše koje malo tu prije 20 godina su ovdje se sjekla šuma i bili su bosanski konji tu u ovim štalama stacionirani i oni su to iznosili. Nije se to sa ovim bagerima i kamionima iznašlo. To se sve nosilo do glavne ceste i tamo se onda
polagalo. Pogotovo sad kad je asfalt, sad je šumariji najlakše doći tamo gdje ima pristup gotov i ona napravi svoj posao. Niko nama ne garantira ovdje sa nikakvim sredstvima da će se to popraviti. Evo, gospodine, to bi toliko bilo. Recite, što je sa vodovodom? Vodovod je prošao tu ovim pravcem, znači od Kalja prema dole je došao vodovod i telefonska mreža je prošla ovdje. Vodovod su ljudi dobili, mislim, to se priključak se plaćao normalno i došla je voda. Sada tu vodu ljudi koriste, koliko ju koriste, to je tako. Kvaliteta, o kvaliteti vode ne mogu govoriti jer nisam vršio analizu, niti ne znam, analizu bi trebalo povremeno vršiti te vode, kvalitetu te vode, ali da li to iko radi ili nitko, to ne znamo. Ljudi koriste to kako koriste, jer prije, ipak je ovo bolje nego što je bilo prije dok su ljudi imali ove svoje kišnice, šternje i tako, koje su koristili za piće, za kuhanje, za stoku i tako. Sada ipak je taj vodovod došao tu. Sad kako se taj vodovod održava, kako je to, to je pitanje komunalnog poduzeća na području ove naše općine tu. A što se telefonije tiče, telefonija je došla tu, znači podzemnim ovim kablovima je dovedena, mreža je razvedena po selu normalno na zračnoj mreži, a i tamo je odašiljač kod one naše stare škole, četverogodišnje škole na Željeznom, koja je devastirana do temelja. Ne znam jer to su, koji su to ljudi koji su to sve iznesli, što je još bilo, to je odnešeno. Tako da, evo, krov se koristi za odašiljače dalje, znači da bi HT ili već koja god telekomunikacijska kuća koristi ove odašiljače, bi bila dužna popraviti onu školu i dovesti u nekakvo normalno stanje, jer ovako će i prokišnjavati i doći do rušenja, a njima izgleda samo treba neki potporni zid koji će to držati, a dalje ih nije briga što će biti sa građevinom. Mene bi bilo još posebno drago ako ovu televiziju gledaju i naši gradišćanski Hrvati, tako recimo, to bi meni bilo posebno drago, Željezno koje je tu u centru Žumberka, da to Željezno i sva naziva Željeznog što imamo u Hrvatskoj i u Gradišću, da se jednom sretne i da se okupi to, taj naziv, jer kad bi i govor i narječe je jako slično u Gradišću i sa ovim našim tu dijalektom koji je u ovdje ovim selima. Tako da vjerojatno postoji i neki korijeni koji su bili nekada ovdje i selili su, možda i naziv su prenijeli tamo u svoja mjesta gdje sada žive. Možda još ima takvih mjesta koja su manje poznata, imaju isti naziv. To bi mi bilo drago kad bi se jednom našli sa nekim ljudima, makar održava se godišnje susret iseljene Hrvatske i ljudi iz Gradišća dolaze ovdje. To bi bilo dobro kontakt s njima nekako uspostaviti i jednu vezu koja bi bila da i svojim iskustvom, znanjem i tako ožive ovaj kraj. To bi bilo od neprocjenjive vrijednosti da i za državu Hrvatsku i za ovaj narod i općenito. To nije daleko od grada Zagreba, niti od Karlovca, preko Slovenija. Evo sad je ta, sad smo u Europskoj uniji. To je, mislim da bi u ovom parku prirode bilo neophodno baš ovdje u ovom centralnom dijelu napraviti jedan zabavni park. Ne samo park prirode, neka bude park prirode, ali zabavni park, jer tu ima i potoka i moglo bi se napraviti puno toga. Država nema novaca, to je kao što nema standardno, neće nikad ne imati na ovakav način, ali ima naših iseljenika koji imaju jako dobre volje uključiti se u izgradnju svojih
domova, popravak svojih domova i tako. No međutim, administracija je dosta kruta, koja nije baš na ruku, ne ide niti iseljenicima pogotovo, a i domaćim ljudima koji bi si obnovili, popravili ove svoje stare domove i tako. Nažalost, ako će biti i oporezivanja kako se najavljuje, onda je ovo, znači, možete slobodno reći da je to kraj i posjeta ovih ljudi koji još dolaze ovdje i koji tu žive, da to neće moći izdržati, morat će predati nekom za ubescjenje taj cijeli kraj i to je te svoje djedovinu i pradjedovinu svoju, kako god hoćete, evo. To je, tako da je tu dosta jedna depresivna situacija, makar svako ko dolazi ovdje, svakom se tu sviđa, svako hvalospjeve tu Žumberku pjeva i tako, ali vi da hoćete ovdje nešto, osim ovih par ljudi tu što nešto još napravi, da hoćete pojest, popiti ili nešto, to što vas ovaj čovjek počasti, to je sve, ali da dođe 10-20 ljudi, to je praktički, nemate više od tu niti restorana, niti bilo čega, osim u žamarijama dole gdje dečko uz pomoć svoje sestre, čovjek to drži, ali je to vjerojatno više vikendom nego kroz cijeli tjednom, teško da i bi mogao preživjeti ovo što kroz tjedan zarade. Evo, tako da ima tu lijepih krajeva. Velim, ovaj tu dio bi posebno trebalo još zaštititi i kao jedan spomenik rudarstva. Znate, tu su kako po pričanju starih ljudi je bilo od pribičkih ruda koje su tu iza ovog brda, tamo iza Mačkovine, ovdje dole su dva okna rudarska u koje se ulazilo i protezalo se dok smo išli u osnovnu školu, prvi, drugi razred, onda su to bile posjete, još su neki zidovi dole gdje su bili, na koji način se to vadilo i jedna solidna cesta je bila napravljena od tog rudnika dole, to će sad šumarija sve potrgati, raskopat i mislim da to od tog spomenika više ni se neće ostati, evo, to je, bi bilo moje viđenje, moje mišljenje. Meni je drago da evo imam sa vama tu reć koju riječ za u ovom kraju našem, koji je, veli vam, od baš taj centralni dio tu, od Oštrca, Kupčine, Željeznog, Velikog Vrha, tu Hartja gore, Petričko selo, Gornja Vas i tako, dosta je to devastirano bilo poslije Drugog svjetskog rata. Ostalo je što je ostalo, vidimo. Pozitivno je što župnik veličasni Branišić, on drži dosta dio ove gore periferni i tu se dosta ulaže. A ovaj centralni dio izgleda da su i napustili. Napustili su ga i čuvari stada svojega, moram reći, jer više mi nemao niti naše centralni dio Žumberka, niti svoje župe više nema. Bile su tu tri župe, bila je Prekriška župa, bila je pod Žumberkom župa, najstarija u ovom kraju, bila je župa na Oštricu, kako su pastiri, odnosno župnici, kako su umrli, tako je, župe su se gasile i evo, propadalo. Ja ne znam kad ste dole bili pod Žumberkom, trebalo bi snimiti tu najstariju crkvu koja je okolo, mislim, ona je očišćena, bojim se i otvorena je i nestaće i ono malo što je bilo dole, a tamo je stari grad koji je bio stari grad, a sadašnji stari grad koji ga zovu stari grad je bila jedna ostupna kula gore. A ovaj stari grad su nakon Drugog svjetskog rata porušili i građevinski materijal otpeljali i školu napravili u Kupčini doli. I to je
isto jedna šteta, recimo kulturološka, to je, ko je to dao nalog i odobrenje, to je, mislim, katastrofa napravljena. To bi trebalo posebni film doli snimiti pod Žumberkom, a velim ovdje sada i kad umre i ovaj starac koji još ovdje ima, moramo dolaziti po župnika u Krašiće ili u Pribiće, ako ga nađemo, ako ne, to se onda tako, vidjeli ste i sami te naše i groblja i tako. Ovim nestalim, poslije Drugog svjetskog rata, nisu, ne velim da, masa ih nije bila ni jednoj ni na drugoj strani, to su uglavnom civili bili, ali i oni koji su bili po školama, onda trebalo bi, dužnost je bilo i države i općine i tako, skupiti sve podatke i napraviti jedan dostojan spomenik tim ljudima. Sa imenom i prezimenom, a ne kako je na Oštecu napisano samo brojka, to je sramota, što je tamo samo broj 71 čovjek napisan na toj spomen ploči, to je nedopustivo, jer ljudi nisu brojke. Ljudi imaju svoje ime i prezime i tako i ovdje. Ovdje pak niti spomena nema, evo. Tamo još ima mjesto za napisat i napraviti. Iseljeni s Velikog Vrha na Žumberku sve češće se vraćaju svojim starim ognjištima i obrađuju donedavna zapuštenu zemlju. Ovo je novo naše tresje koje smo posadili prije 8 godina, ja, brat i tata. Tri sorte su sivi pinot, 250 komada, crni pinot i chardonnay. To imamo za svoje potrebe i jako smo zadovoljni za sad. Koja je površina? A sad, koliko tu ima? Jutro, dva. Ma nema jutro, to je malo više od pola jutra, 750 komada. Svake sorte po 250 komada. A recite, tu uspijevaju i povrće? I... Tu vam naša zemlja je jako dobra, tu vam uspijeva, ja sam zemlju davao na analizu u Zagreb i sve vrste grožđa su pasale po zemlji. Ali smo išli na te sorte jer jednako dozrijevaju. Ovdje malo je hladnije pa kasnije. Recimo, graševina tu ne bi uspijevala jer prekasno dođe. To imamo za svoje potrebe, za prijatelje, ovak malo feštice i tako. Koliko Veliki Vrh ima sada stanovnika? A Veliki Vrh vam sad ima, dobro, ima vikendaša i ovo, pa ima 4 stanovnika, 5 stalni, ali vikendno nas ima puno više i dolazimo tu redovito održavati i tako. Lijepo uređene okućnice, obnovljene kuće, pa i poneki stanovnik koji se za stalno vratio rodnom kraju, daje nadu da će taj povratak biti masovniji, a pitomi žumberački obronci oživjeti i privući i ostale koji su tu nekada živjeli. Područje općine Krašić posebno djeluje prema Žumberku i uz Kupu, na čijoj je obali u Mirkopolju i ilegalno odlagalište komunalnog otpada, zahvaljujući redovitim akcijama Zagrebačke ekološke udruge Žumberak, ima sve manje smeća koje su tu bacili nesavjesni. Jedna od takvih akcija bila je u Rudama Pribičkim. Izvlačenje smeća iz jedne lijepe, ozelenjele drage bilo je pravi pothvat u kojemu su korištene i posebne čelične sanjke. Taj najvažniji dio posla obavili su radnici Karlovačke vodoprivrede. Još jedna akcija čišćenja na rubu Žumberka. O čemu se radi i kojim povodom? Evo, nije na rubu, to je pravi Žumberak. Povodom toga što je tu jedan strašan deponi kod Ruda Pribičkih na početku puta za Vranjak, iznad korita riječice potoka Slapnice, koja zapravo predstavlja jedno od najvećih ljepota u Žumberku sa bistrim vodama, ali recimo od tog ovog deponija ovdje cijedi se voda podzemno, jer ispod je jedan izvor koji se ulijeva nakon par sto metara u samu Slapnicu. A evo, to je područje općine Krašić. Ekološko društvo Žumberak već ovakve akcije organizira od 98. S tim da smo
pod projekt pod nazivom Uljepšajmo svoj zavičaj, više cvijeća, manje smeća. A od 2003. svake godine, a tak da je ovo sad već 13. godina, čistimo divlja odlagališta otpada po Žumberku. Do sad smo očistili preko 70 što većih što manjih divljih deponija i onih malih koje i ne brojimo, i do sad smo zbrinuli preko 5200 kubika otpada. Dakako, kroz projekte koje svake godine je financirala Zagrebačka županija, a recimo 4 godine smo imali potporu, i to znatnu, od Ministarstva zaštite okoliša. Imali smo i pomoć od raznih donatora. Dakako, cilj nam je angažirati lokalno stanovništvo koje je nekada odbacivalo, a odbacuje se od kraja 60. godina, kada je prvi puta u povijesti življenja u Žumberku počeo nastajati otpad. Jel? A nije bilo organiziranog odvoza, tako da su ljudi odbacivali gdje su stigli. 2004. je registriran ovaj divlji deponij, tada je bilo drugačiji sastav otpada, bilo je puno štednjaka, hladnjaka i tako dalje. Sav metalni otpad su Romi, a što čine po cijelom području Žumberka i po cijeloj valda Hrvatskoj, odvoze metalni otpad koji prodaju i od toga žive, jel? Ali je ostao silni takozvani ostali otpad. Tu sad ima silno puno vreća sa otpadom, silno puno plastike razno raznih. Teško je dostupan ovaj teren, što se moglo vidjeti slike. Evo, prvo je trebalo prokrčiti, porezati grane da ovaj veliki traktor od Vodoprivrede Karlovac, a koja nam svake godine pošalje svoj radni tim koji radi jedan dan. A evo, za ovako strmi teren ne mogu raditi volonteri, članovi Ekološkog društva Žumberak, nego mora biti obučena ekipa. Kao što ste vidjeli, otpad se izvlači sa velikim traktorom, sa vitlom, u sanjkama. Još prije 10 godina smo dali izraditi specijalne metalne sanjke sa košem kapaciteta kubik i pol, i u njima se onda izvlači otpad. Jer nekada je bio problem krupne komade izvlačiti, jer bi zapeli, pa bi vitlo puklo i tako dalje, jel? Ali evo, jedini mogući način je bilo da se uvreće otpad, trpa, što rade naši volonteri, pa smo evo ove godine već 5. travnja imali akciju u Donjem Prekrižu, gdje smo skupili 40 kubika otpada, sve manje više u vreće, ali bilo nas je 70 volontera koji su radili. I pomoć smo imali od nešto lokalnog stanovništva, i gospodin Radečić je s kamionom vozio otpad sve na jedno mjesto, a očistili smo 8 divljih odlagališta. Evo, sreća je da makar je ujutro jako kiša padala, evo sad je granulo je sunce, provedrava se, manje više sve je još mokro, što otežava posao, ali nije vruće, pa evo, radit će se dok se ne izvuče barem 20 ovih sanjki, a otpada ima još i više. Nadam se da ćemo uspjeti sve skupa sanirati danas. Ovaj deponij je procijenjen na 75 kubika otpada. Nadam se da će to biti sanirano, ali glavni problem i dalje ostaje da nema efikasne kontrole, da komunalni redari zapravo, ako i otkriju počinitelja, onoga koji je odbacio otpad, da ga ne mogu, to jest ne mogu prikupiti dokaze koji bi bili valjani na prekršajnom sudu da ih se može kazniti. Izgleda, ako kažem ironično, da bi trebali onaj koji odbaci otpad to potpisati da je odbacio i ovjeriti kod javnog bilježnika. Onda bi to za prekršajni sud izgleda bio vjerodostojni dokaz. Jel? Tako da, eto, nema još pravog rješenja. Međutim, ipak ljudi ne odbacuju ponovo i ponovo. Ima dosta mjesta. Mi smo očistili sav otpad ispod glavnih cesta, prema Kalju, prema Sošicama i u drugim smjerovima. A sad se, eto, nakon 5 godina, 6, opet se pojavi nešto, ali jako malo toga otpada, jel? Ali da kako da nije lako utvrditi ako netko nesavjestan izbaci iz automobila uz cestu, jel, taj otpad. Tako da
ono što možemo činiti je da djelujemo na svijest ljudi što mi činimo, jel, evo ovo će biti zabilježeno i sa TV kamerom. A mi o tome pišemo na jedno 5 web sajtova, pozivamo ljude da ne odbacuju, kako postupati sa otpadom, kako ga razvrstavati, ali to je sve problem u području Žumberka gdje je nastao demografski slom, gdje živi samo po nekoliko starijih žitelja, tako da će tu biti problem organizirati odvojeno odlaganje raznih vrsta korisnog otpada koji se može reciklirati i upotrijebiti. Jel? Da kako ovo sad tu je smeće, jel? Pri tome konotacija smeće znači da je to neiskoristiv otpad koji se vozi na službene deponije, a i to, kao što znate, je velik problem u cijeloj Hrvatskoj. Već više nema dovoljno uređenih službenih odlagališta gdje bi se otpad odlagao, nema još suglasnosti o tome graditi spalionice ili ne i tako dalje. Ali dobro, to su opći globalni problemi. Eto, mi, ekološko društvo, čini ono što može da djeluje na lokalno stanovništvo, da ima adekvatan odnos prema otpadu, da ga više ne odbacuje i da počistimo ono što je još preostalo. A ima još dosta odlagališta. Mi smo ono što smo mogli kroz volonterski rad, kroz pomoć vodoprivrede Karlovca očistili, ali tu još ima velikih deponija gdje bi trebalo nekakve ozbiljnije zahvate organizirati da se sve to počisti. Evo, apeliram na kraju na stanovništvo, ne samo Žumberka, svih krajeva, da se odnose odgovarajuće prema otpadu, da ga razvrstavaju tamo gdje jesu zato predviđeni kontejneri, a nikako ne odbacivati u prirodu, jer to je zaista veliki napor i muka i riskantno i opasno i ja se silno bojim da se netko od djelatnika ne ozlijedi, a što je jasno moguće. Ali ipak oni su obučeni za rad, tako da nadam se da ćemo to danas uspješno sanirati, ovaj divlji deponi kod Ruda Prilića. Zacijelo da će nova zakonska regulativa koja traži primarnu reciklažu već na kućnom pragu smanjiti odbacivanje smeća u prirodu, ali dobro upućeni misle kako će u tome rezultat doći jedino uz kažnjavanje.